Moja današnja gošća u Pojačalu je Branislava Gajić Stanojević, odnosno Brana Infostud, sada Inspira grupa. Mi se znamo već više od 20 godina i priču o nastanku Infostuda i rastu do danas smo ispričali iz dva ugla. Pre 5 godina kada je bio Bane i pre nekih godinu dana kada je bio Stefan. Nismo samo čuli ugao kreativca i osobe koja je tu od početka bila zadužena za kreativne, ali i te neke humane stvari koje su bile jako važne. Rad sa ljudima, prvu zaposlenu, čini mi se prvu direktorku, koja je u suštini jedna od najvažnijih kako je ta firma nastala, rasla i kako se oblikovala i transformisala u tom periodu. Vidjet ćete da su uglovi vrlo slični, ali da postoje značajne razlike u tome kako je ko kroz život proživljavao svaku od situacija, uloga i transformacija koje su se firmi dešavale od 0 do sada više od 300 zaposlenih. Brane je jedna od onih ljudi koja je nesebično delila svoje iskustva u raznim formama u prethodnom periodu i meni su na momente te stvari bile jako dragocene. Volao sam da čitam njen blog, volim da pričam sa njom kad imam priliku da se vidim, jer taman tih nekoliko godina koliko je starija mi daje jedan uvid u to ne toliko kakav posao treba da bude, nego kakav život treba da bude da bi imao nekog smisla. Ja sam uživao, a verujem da ćete i vi. Realizaciju Pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Sa nama je i Orion Telekom, provajder najbržeg optičkog interneta u Srbiji sa više od 3 decenije iskustva. Pored fantastičnih ponuda za fizička lica, poput optičkog interneta bez ugovorne obaveze, pažnju bih vam skrenuo i na širok portfolio usluga za biznis korisnike. Orion nudi cloud infrastrukturu koja može da odgovori svim potrebama i izazovima sa kojima se kompanije sreću, kao što su modernizacija IT sistema, skalabilnost, optimizacija troškova, digitalna transformacija i implementacija inovativnih rešenja. Uz njihova cloud rešenja garantovane su vam vrhunske performanse, 24-časovna podrška stručnih lica kao i napredna sigurnosna rešenja. Za dodatne informacije pišite na biz.prodaja@oriontelekom.rs ili ih pozovite na 011 41 00 007. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu naše mreže. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našamreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi BuyMeACoffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Brano, dobro mi došla. Hvala ti na pozivu. Ćao. Mislim da je u vašoj priči, da kažem, kao Infostuda danas Inspira grupe, jako dobro što ćemo kroz Pojačalo, kroz različite epizode moći da vidimo zapravo uglove sva 3 foundera koji su u svojoj suštini potpuno različiti ljudi. Mislim da je to jako dobro za sam biznis zato što dajete 3 različite perspektive koje bi u suprotno morale da se na neki način dobavljaju sa nekih drugih mesta, ovako zajedno možete interno sve to da rešite, a i hvala Bogu sada je sve to poraslo toliko da zaista imate gomilu sjajnih ljudi u timovima koji mogu da pomognu, ali kada se setim tog nekog perioda kad smo se upoznavali pre 20 i neku godinu, svi smo mi bili klinci. A i Bane je bio najmanje klinac, on je već bio odrastao, ali svi smo mi bili klinci i potpuno mi je neverovatno, evo sledeće godine je 25 godina od kako ste vi počeli. Tako je. 25 godina nečega sa ovih prostora što egzistira na internetu i postalo je i već dugo je jako važan deo naših života na toliko različitih načina. Znaš, ako nemaš ni jednu temu u životu kojom treba da se baviš, ti si ipak na polovnim automobilima, makar da pogledaš šta ima u ponudi. Makar to da, oni su love brand. Ti si, da kažemo, onaj kreativni deo priče. Ne samo to, kad si founder, onda si i sve ostalo, ali da kažemo u početku svega toga, sećam se da mi je to bilo onako jedna stvar koju sam zapamtio, ti si kreirala čovjeka koji je postao simbol Infostuda i koji će kroz sve naredne iteracije da se pojavljuje dovoljno sad, ovog posljednjeg redizajna. Da, da, otišao je u penziju sada, zasluženo. Hajde da krenemo kao što krećem sa svima, jer mislim da je to jako važno, to, taj sam početak i to mančmelo pitanje šta si ti htjela da budeš kad porasteš? Ne znam šta sam htjela da budem kad porastem, stvarno. Nisam imala neku viziju sad ovo, ono ili tako nešto. Ali jako se dobro sećam jedne stvari, a to je da sam htjela da napravim nešto veliko. Samo je bilo jako veliko pitanje šta će to biti. I realno mi kad smo i počeli sa Infostudom, nismo imali pojma u kom pravcu će to da ode. To je bio sajt za studente. I postao je mnogo više od toga. Ali sada mi je to neko pričao, jel da... Dobro, niko nije to mogao da pretpostavi. A u tom nekom periodu baš ono kad si mala, škola i sve ostalo, kad prvi put imaš priliku da na neki način organizovano budeš izložena gomili različitih stvari. Šta te je privlačilo, šta te je vuklo? Što kažeš, ja sam baš taj kreativac. Ja sam se bavila slikarstvom, interesovala me psihologije kako sam onda sazrevala, pisala sam pesme, od uvek sam pisala jako, jako puno, tako da mnogo više su me vukle te kreativne stvari i za malo da odem na neke umetničke fakultete ili na psihologiju, otišla sam onda kasnije u komunikologiju, ali sa druge strane potičem iz jedne potpuno ekonomske porodice, znači i oba roditelja su bili profesori na ekonomskom fakultetu, moj brat je studirao ekonomiju, bavio se bankarstvom i slično, tako da uvijek sam imala neku vezu sa tom praktičnim delom stvarnosti i ono što je meni jako drago, ja sam završila i srednju ekonomsku školu i to je bila doza ekonomije koja je meni bila stvarno onako potrebna i draga, ali je bilo dovoljno za mene i onda sam se opet vratila u neke druge vode. Tako da vremenom mislim da sam nekako uspela da izgradim stvari koje mislim da manji broj ljudi ima, a to je da mogu da budem i vrlo kreativna, a mogu da budem jako dobro organizovana. I to često je u koliziji jedno sa drugim. Znači, mogu da budem i brza, a mogu da budem i staložena, ajmo stavljeno loptu i sl. Sad samo treba potrefiti pravu situaciju kad šta da primeniš. Kako je bilo okruženje u Subotici kad si odrastala? Pa onako solidno pitomo. Mislim da je to neka vrsta blagodeti kada odrastaš u manjoj sredini, iz moje perspektive, naravno. Zato što nekako odrastaš u sigurnijem okruženju u kome bolje poznaješ ljude. Ja sam po prirodi bila introvert i dosta ovako povučenija osoba i vremenom sam morala da naučim da se otvaram. Postala sam ono što danas zovu outgoing introvert. I dalje sam to što jesam, ali mogu da se otvorim. I odrastanje u takvoj sredini je mene pomoglo da zapravo mnogo slušam ljude i posmatram. I to je vodilo kasnije i ka introspekciji, ali i ka boljem razumevanju ljudi. Jer ti kada samo pričaš svoju priču, ti pričaš svoju priču. Ti uopšte ne obraćaš pažnju na ljude oko sebe i šta se dešava. Ali kada ćutiš, slušaš i posmatraš, možeš zapravo da naučiš jako puno o svetu oko sebe, a to kasnije dobro dođe u životu. I u poslu takođe jako važno. Taj neki trenutak kad se, da kažem, prvi put opredeljujemo, kad prvi put treba da budemo odrasli, jeste trenutak kad biramo faks. Ne mora da nas odredi za ceo život, neki odredi, neki ne odredi, neki završe pa se ne bave time, neki se bave iako nisu završili, mnogo različitih priča, ali kako si ti razmišljala o tome tad, ako ti je već ekonomije bilo dosta? Da. Pa, meni je zanimljivo u našoj priči, recimo sad kad gledamo svo troje nas. Znaš kako slušamo one priče, ma nije bi važna škola, nema veze, faks, koliko ljudi je napustilo. Ok, nemam ništa protiv, može se i tako, i to je ok. Ali recimo i to su neki ekstremi koji potpuno nemaju obrazovanje, postignu velike stvari i nemam ništa protiv. Sa druge strane, i Branimir i Stefan i ja, znači nas troje osnivača, smo potpuno druga priča. Znači mi smo svo troje učenice generacije, ono 5.00, takmičenja, nagrade, završili fakultete sa visokim prosekom i slično. I uspeli smo ipak od štrebera, jel da, da izgradimo vrlo praktične stvari u životu. Tako da, kada sam završavala ove osnovnu, svi moji nastavnici tada su bili u fazonu, Branislava mora da ide u gimnaziju, jer znaš, gimnazija, to je to, kao za ljude poput mene. Međutim, meni je to bilo izrazito dosadno, jer da učiš još 4 godine, ono što si učio 8 godina, znači, ne, ja prosto nisam taj tip, nemam ništa protiv gimnazije, ali to je za neke druge ljude. I ekonomija mene privlačila, kažem, ja te imam te suprotnosti u sebi, ja sam tipičan blizanac, znaš, ja hoću i ovo i ono, različite stvari. I ta srednja ekonomska meni stvarno jako puno značila i kasnije u životu, ali mi je bilo jasno da ja ne želim da nastavim da studiram ekonomiju. I bilo mi jasno da hoću da se vratim nečemu onako vezano ili za psihologiju ili za umetnost, i onda sam otišla u pravcu komunikologije i došla u Beograd. Mislim, tada se novinarstvo i komunikologija, to je bio moj smer, to je postao samo u Beogradu u to vreme, i suštinski znala sam ja da se neću biti verovatno novinar u životu, ali uvek sam umela dobro da pišem. I to je bilo nekako nešto što me je usmerilo ka tom pravcu, i valjda sam i svesno i nesvesno osjećala da ta oblast komunikacije je nešto što meni treba i za moj lični razvoj, a kasnije se ispostavilo i vrlo korisno u životu, opet kažem, i privatno i poslovno. Kako u tvom slučaju počinje priča sa Infostudom? Pa, simpatično. Ideja je Branimirova. Bon je čitao neki članak kako su u inostranstvu pokrenuli tako neki sajt za studente, i bilo je vrlo jasno da kod nas takve stvari još ne postoje. Mislim, korišćenje interneta u to vreme je bilo 15%. Tako da to jeste bila prilika, i svi smo imali nekako osjećaj, čekaj, taj internet će biti nešto, niko nije znao šta će tačno biti, ali još ne postoji, bit će nešto. I on je okupio neku početnu ekipicu, jer ta početna ekipa se menjala kako su, jel da, to vrlo nove stvari, svi smo studenti, znači potrebalo neko vreme dok se mi nismo ustalili, jel da, nas troje kao ljudi koji vodimo firmu. Odnosno u ono vreme studentsku organizaciju, da budemo realni. I zapravo na samom početku Branimir mene tu cimno, ajde kao da ispomažeš, aj modelimo letke, ajmo ovo, promovišemo vamo tamo, i ko, ajde, hoću naravno, ono što da ne. Ja sam skontam, čekaj, vrati, ja sam njemu besplatna radna snaga. Znaš, ako nećemo, hoću ja moj deo. I tako da vrlo brzo spontor sam ja ušla u priču. I tako je počela moja priča sa Infostudom, koja se jako lepo poklapala. Mislim, ja sam sad imala 19 godina, taman upisala fakultet posle bombardovanja, znači cijela ona priča, došla u Beograd. Morala da se snalazim u jednoj potpuno novoj sredini, drugačijoj od Subotice. Ali bila sam stalno željna prilika i ambiciozna, i onda šta god da je nailazilo, ja sam nekako probala, ajde da uradimo nešto. I meni je to bilo prosto zanimljivo da uz fakultet čačkam i ovde nešto u računar, da nešto kreiramo, stvaramo. I volim da gradim stvari. Volim da izmišljam i da gradim stvari, onda se možda ne bi moj, možda bi bilo u građevini, ali ja sad imam u Četiri zida, pa eto, i tu sam nekako povezana. I u to vreme, znači, ja sam došla u Beograd, nisam imala uopšte računar sa sobom, a mi smo imali sajt, jel da? Onda sam prešla u studentski grad i bukvalno, znači, ja sam radila na Infostudu iz studentskog centra, imali su onaj kao računarski centar, odem tamo zajedno sa svima i su tu neko sad i pored mene, ja pravim sajt, jel da, unosim podatke. E, onda sam dobila cimirku koja je imala računar. Onda sam se ja dogovorila sa njom, ako mogu ja malo da koristim njen računar, i tako dalje. I suštinski meni to sve bilo jako, jako zanimljivo. Pogotovo što smo radili na gerilo, potpuno gerila način, šta možeš kao student da radiš. A u tim godinama to je meni bilo onako potpuno prirodno. Da malo odeš na faks, malo odeš na žurku, malo lepiš plakate po fakultetima i tako dalje. Ne, ali taj moment, mislim, sećam se toga gde čekaš da izađe lista primljenih studenta na fakultetu i onda neko ode i javi svima koji su tu u poruci ili u pozivu, traže pa jel ima još neko, jer kao ne postoji, u tom trenutku ne postoji digitalna verzija toga. Vi ste to, da kažemo, prvi digitalizovali, par godina nakon toga većina fakulteta jeste negde uvela praksu da se to objavljuje, ali u tom trenutku to je, brate, oglasna tabla. I na nekom lošem štampaču oštampano i sad ti tražiš i ako postoji osoba koja se zove isto kao ti ili već neko koga tražiš, ti si u problemu jer možda si nekom javio da je na budžetu, a nije. I pogotovo si u problemu ako si iz drugog grada. Ti moraš da putuješ, jel da, neko ja iz Subotice do Beograda, vidim da li sam prošla. Da, ili ono, neko javi svima, ali neko mora da dođe, neko zapravo fizički mora da bude tu. I zvuči potpuno neverovatno, ali to jeste tako funkcionisalo tada. Sa druge strane, i taj neki moment dodatnih nekih informacija koje ti kao studentu trebaju, toga nečega što bi nazvali nekim informatorom o fakultetima, o upisu, o svemu ostalom, takođe nije bilo. Ja se sećam da je jedne godine, mislim ja se sećam jedne godine, možda je toga bilo i više, da je to štampano. Pa smo mi to kao kupovali, pa ti sad to kao čitaš i biraš šta ćeš, gde ćeš, isto i sa srednjim školama i sa fakultetima. Ja sam tako izabrala fakultet što sam sedela i čitala i gledala koje smerovi postoje. Zvuči nadrealno da su tako stvari funkcionisale, ali jesu ne tako davno. I sad, taj neki prvi period Infostuda kada je to sve jedna velika gerila i jedno veliko ludilo, traje neko vreme. I u tom periodu ti si student. Ali kako se usložnjava priča i kako se tvoja uloga u toj priči menja? Moja uloga se tu najviše promenila kada sam završila fakultet. Odnosno, već sam tu bila, ne znam, pri diplomskom ili nebitno sad, ali otprilike. Ja sam dotle na fakultetu još i radila sam u jednoj istraživačkoj agenciji i onda sam odlučila, ok, ipak ću se ja potpuno posvetiti Infostudu. Tu sam donela jednu veliku odluku za sebe koja me uvek malo čačkala, ali ja sam razmišljala za postdiplomske studije da odem na Cambridge. I sad to su velike dileme, jel da? Otići tako negde ili graditi ovom nešto malo što si započeo, još uvek nikome nije načisto šta će od toga ispasti i da li će to, jel da, vrediti nešto kasnije. Tako da, suma sumare, donela sam dobru odluku, ali uvek me je malo čačkalo to što nisam otišla na Cambridge. I uglavnom kada sam završila fakultet, prethodno izašla iz firme u kojoj sam radila, ja sam odlučila da se posvetim potpuno firmi. I to je bio ključni moment, da neko se potpuno posveti. Jer dokle god se mi spontano organizujemo, svi smo studenti, Branislav je radio, znaš, koliko ko stigne, sve to ide okej je, ali nije dovoljno dobro da bi ti krenuo da rasteš iz jedne neformalne organizacije u firmu. I onda sam ja bukvalno krenula to da radim. Ajmo sad, ok, ne može kad ko hoće, kad ko može, vamo tamo, moramo se organizujemo, moramo da uvodimo radno vreme, organizaciju, uloge, ovo, ono i slično. Moramo da naplaćujemo. I tada, znači, to je bila neka 2004. godina, 2005. smo uzeli prve kancelarije u Subotici, znači krenuli smo zapošljavamo ljude, ja sam preuzela da vodim. Te godine nama je posle skočila 5 puta. Zato što je neko uzeo to da gura posvećeno. I to je bio prelomna tačka i za mene, ali i za Infostud u toj fazi rasta. Otprilike u to neko vreme sam ja počeo da razmišljam da zapravo neko na pozicijama počinje da razume da ovo što svi mi nešto radimo digitalno ima nekog smisla. I sad mislim, to je možda glupost, ali ja se toga sećam i meni je to bilo važno, mnogo važno. Sedeo sam u svom tadašnjem omiljenom kafiću i pročitao sam negde vest da je država, mislim, po prvi put za neke zaslužne građane dodelila posebne pasoše i ti si bila jedna od njih. I meni je to bilo, znaš, kao, ok, neko je konačno prepoznao da, što se tiče biznisa i svega što se dešava u poslovnoj sferi kod nas, ne mora sve da bude kamioni i avioni, može nešto da bude i ono, tastature, serveri. I to je bio trenutak kad kao, ok, ne znam ni koliko je to tebi značilo, koristilo, niti bilo šta slično, ali taj moment da neko to prepozna i da kaže, ok, ovo ima smisla, makar kao eksperiment, hajde da probamo, ali imamo hrabrosti da to kažemo. Meni je to bilo totalno cool. Kako se taj deo desio? I meni je to zaista značilo, baš iz sličnih razloga, zato što ja sam nekako dobila poruku, ok, nismo samo neki klinci koji tamo nešto čačkaju i možda će od toga nešto biti. Znaš, nego počinje nešto od toga da bude. Kako se desilo? Posle sam zapravo čula, meni su samo, ne znam, nazvali ili javili su mi kako god, dobili ste počasni pasoš Republike Srbije. Hvala. Pa onda ceremonije dodele vamo tamo i slično. I ako lepi osjećaj. I onda sam posle čula, zapravo me za to prijavljivao, pošto mogli su ljudi da prijavljuju, jel da neko koga misle da zaslužuje, prijavljaju me momak koji je radio kod nas, Tomislav Četković, da. Što je opet onako nekako jako lepo i zahvalna sam mu na tome, jer ipak neko s kim radiš, jel da ceni to što radiš. Super. Mislim da taj moment 2005. kada ste počeli, da kažemo, i sa kancelarijama i sve, i taj trenutak da je porasla postaja, da je to bio perfect storm sa više različitih strana. Da je i adopcija interneta postala dovoljno visoka, da se desi taj trenutak u ekonomiji, da počinje ozbiljno zapošljavanje, dolaze neki novi sistemi, zapošljavaju neki broj ljudi koji nije tražimo 5 zaposlenih, nego tražimo 30 visokoškolovanih zaposlenih. Treba nam nešto što će privući te ljude. I da se tu onda, da kažemo, potrefilo nekoliko stvari koje su donele jedan dobar rezultat i u poseti, verovatno i u prihodu i u svemu. Ali to je zapravo možda i prvi trenutak kada počinje ozbiljno da se priča o tome da je Infostud mesto za zapošljavanje, a ne samo za informisanje studenta, što, jel, mu ime kaže. Kako je došlo do toga? Ja čak imam dokument, ono stari, ali da neki Word, u kome objašnjava zašto više ne možemo budemo samo studentski sajt. Suviše uska ciljna grupa. I kratko traje. Jeste. Mada se kod nas studira 10 godina. I to, ali isto nije dovoljno. Pa smo krenuli da se širimo prvo, ajde, sa studenta na omladinu. Jer to je opet ipak šira ciljna grupa. A omladina već ima i širi skup potreba od samo studiranja. Pa smo došli, ok, jer mi smo pokrili to, ajde, studiranje, pa studentske seminare koje su lično i nama značili puno za naš razvoj. I onda sledeća stvar je bila, ok, šta dalje mladim ljudima treba? Pa da radim. I ja sam posle čula razne verzije, kako su ljudi govorili, pa to je bilo zato što ovde se desilo, ovde videli ste ovo, ovde. iskreno nemam pojma, to je bilo nekako ono, vrlo logičan sled aktivnosti kada gledaš šta mladim ljudima treba, pa treba mi sledeći posao. Makar početni posao, makar honorarni. Mi smo krenuli nekako od toga. Prostor je bio idealan u neku ruku zato što zaista niko još nije digitalizovao taj prostor. Sa druge strane, mislim, mi smo realno napadali velike medijske kuće koje su držale taj biznis. Tako da je bilo zanimljivo, jel da? Ali uspeli smo i kompletno smo prebacili to online i vremenom zaista Infostud je postao sinonim za zapošljavanje. Šta inače je zanimljivost, ali prvu ponudu za akviziciju mi smo zapravo dobili od jedne studentske organizacije u Beogradu. Tako da Infostud bi bio sasvim drugačiji da smo otišli u tom pravcu, ali definitivno bilo je vreme da se širimo od te ciljne grupe. I onda kada smo ušli u poslove, sad tu smo shvatili već da ok, nije bilo tržište tako idealno još tih godina. Znači, mi smo tek u Subotici gde smo mi radili, tek 2007. dobili dial-up. Mislim, a vodiš digitalni biznis. Drugo, odmah 2008. je došla ona kriza, velika ekonomska kriza, gde je zapošljavanje odmah otišlo. Sva sreća, pa smo mi tu dobro ukontali onda da Srbija ipak malo tržište, realno kada pogledamo, mislim, po broju stanovnika, i da je dobro da se mi širimo. Mi smo tada imali obrazovanje, poslove i onda smo ušli u oblast automobila, kupovinom PolovniAutomobili.com, koji su tada bili mali sajt, vodio ga je osnivač. Tako da kada je došla ta ekonomska kriza, zapravo se jako dobro potrefilo što smo mi imali automobile, jer u vreme krize zapošljavanje jako pada, ali ne kupuju se novi automobili, ali polovni automobili se još nekako vrte. Sjećam se toga, nedavno sam nešto i piskarao na tu temu, jer je bilo 20 godina od osnivanja Polovnjaka, ali taj moment gde ti dobro kažeš, vi ste digitalizovali proces ne zapošljavanja, nego i potražnje kandidata i samog zapošljavanja, ali ne samo digitalizovali, nego i centralizovali. Pre toga, kada firma hoće da zaposli nekog, ona da oglas u novine. Pa ako ti nisi video taj oglas u novinama ili ti neko nije rekao, ako hoćeš da vidiš šta u tom trenutku ima u ponudi, ti treba da kupuješ x dana novine da pohvataš šta je bilo suštinski, osim kroz neke lične networke i to što znaš da tvoje kolege sa faksa prate isto, pa će možda da ti jave ako se nešto pojavi, ti nisi imao jedno mesto na kome to možeš da saznaš. Nije u nedigitalnom obliku. Tako da su se desile dve velike stvari. E sad, onaj drugi moment tu koji je meni posebno interesantan, ljudi su, čini mi se tada, da kažemo, bili svesni toga da se oglas u novinama plaća, tim nisu imali problem, tako su novine funkcionisale vek unazad. Ali treba sad da plate nešto na internetu što im nije baš ni jasno šta je, ni kako radi, ni da li to za njih ima smisla. Kapiram da posle prvog pozitivnog iskustva sve ide jako jednostavno. Ali tih prvih nekoliko desetina je verovatno bilo dosta teže. Kako je to izgledalo? Bilo je čupavo. Mislim, prve prodaje obrazovnim institucijama, fakultetima, državnim, privatnim, kasnije firmama. Znači, mi smo objašnjavali, ali to neće da se štampa. Dobro, hoću taj baner, kad će se štampa? Neće da se štampa. Jednostavno moraš ispočetka edukaciju ljudi. Pri čemu, da budemo realni, mi kad smo počeli da radimo i sa većim firmama, jel da, koje već imaju, mislim, tu su i korporacije, ima ozbiljne izgrađene ljude, mi smo još uvek klinci, jel da, koji se snalaze. treba se snaći u tom okruženju. Bilo je situacija meni tada i neprijatnih, kada jednostavno oni vide da mogu, da mi malo na sastanku, jel da, i šamaraju kako im se hoće i sad ti, ok, potrudiš se nešto, prodaš, pa kako si prošao, prošao si. Ali iz tog iskustva učiš, a upravo ono što se dešava kako ti učiš, jel da, kroz taj period stičeš iskustvo, naši rezultati rastu i kako naši rezultati rastu, znači i pogledi ka nama se menjaju. Još jedna stvar koja je tu bitna, čini mi se, i ako se dobro sećam, to je bila prva akvizicija, vi ste prvi počeli da opet organizovano pišete i objavljujete i kreirate sadržaj i diskutujete, pokrećete priče na temu HR-a. Sad to zvuči kao nešto što o čemu svi pričaju u svakom biznis časopisu ili bilo gde, trećina sadržaja su HR teme, posebno sada na tržištu gde ti nemaš izobilje radne snage, nego moraš da se boriš za svakog zaposlenog, ali u tom trenutku još uvek postoji kadrovsko, ne postoji HR, ljudi ne znaju šta je HR, ljudi se vode time ako ti nećeš, ima 500 njih koji čekaju u redu za tvoj posao i dosta je pojam HR-a apstraktan. Naravno, multinacionalkama nije, jer oni to imaju, da kažemo, spušteno iz centrale i postoji neki sistem i postoje neka pravila i intervju i sve ostalo, ali kod ostalih mislim da tako nešto ne postoji i da jedan deo toga što, kao i sada, ne znam, kandidati se često žale da nisu dobili nikakav odgovor na prijavu i slično, dolazi iz tog perioda kad kao nemaš naviku, nikad to nisi radio, ne znaš ni da je to važno, biraš kandidate po nekim kriterijuma koji samo tebi imaju smisla. I sad vi ulazite u to da pričate o tome, a opet to je još jedna pionirska stvar, još jedno polje koje nije bilo ni na koji način pokriveno. Kako, zašto, odakle svest o tome? Ja se tačno sećam kad sam prvi put čula za HR i to je bilo na studentskom seminaru u Mađarskoj od jedne devojke koja je u Mađarskoj studirala to. Meni je to bilo, šta? Znaš, kad je prvi put čujem, ne znam šta je to. I onda ona meni objašnjava, pa zašto ti ljudi ovo, ono, ljudi, aha, znači treba brinuti, aha, bukvalno ono, neko ti od nule objašnjava celu tu priču. To je došlo nekako nama prirodno, kako smo ulazili sve više u oblast zapošljavanja. S jedne strane, mi smo prvenstveno pokrivali potrebe ljudi koji su tražili posao. Međutim, onda počneš da primećuješ da i ovi ljudi koji zapošljavaju imaju širi spektar potreba od samo da im se neko prijavi, jel da? I tu smo mi onda kupili jedan mali sajt od Nataše Šivljanski, tada koja se bavila HR-om i onda je ona, mislim, nastavila da piše na te teme, jer ipak mi smo bili stručni za to. Tako da, eto, to je bio naš ulazak. A paralelno šta se dešavalo, kako smo i mi rasli kao firma, ja sam osnovno prvi HR kod nas u firmi, pa sam ga vodila kasnije neko vreme i onda smo nekako paralelno učili, jel da? I super stvar je kada imaš pregled u to šta su potrebe i jednih i drugih, znači ljudi koji traže posao i ljudi koji zapošljavaju, stvarno postoje probleme sa obe strane, nekad oni to međusobno ne vide. I onda smo mi krenuli, recimo, da edukujemo poslodavce, pa smo napravili nagrade za najbolji proces selekcije, pa smo krenuli da olakšavamo poslodavcima upravo što ti kažeš, da oni jave svim tim ljudima i niste prošli. Jer ako ti treba ručno da pošalješ, u to vreme stvarno firme su dobijale 500, 600, neki 1000 kandidata za posao. I ako neko treba ručno svakom da odgovori, to je ozbiljna problematika. Ali onda mi dođemo i automatizujemo ti taj proces i napravimo ti šablon, aj ga samo doradi, molim te, i klikni i obavesti ove ljude da nisu prošli i ako treba zašto nisu pošli. Tako da to su prirodni koraci kako ulaziš u dubinu teme. I to je nešto što mi radimo sa svim našim biznisima, ovim classifieds, jel da, ulazimo u dubinu tržišta. Jedna od stvari koja se dešava otprilike u tom istom periodu i jeste taj moment gde vi objavljujete da ste dobili investiciju, ste dobili partnere. Sećam se, ako se ne varam, u Gvarneriju su 2007. godine ili tako nešto. Sad ono što je super tu zanimljivo, mislim da tipa 7 dana pre toga sam ja potpisao isto tako ugovor, ali nikom nisam rekao ništa. I nije bilo ni toliko ozbiljno, ni bilo što slično. Mi smo bili jako mlada firma, ali vi ste već bili etablirani biznis koji su svi znali, ekipa koja se to veče skupila i fotke, skoro sam gledao, negde mi je iskočilo, neko je lajkovao. Kad proskroluješ ko je sve bio tamo, svi su bili. Da, baš to. I mnogo je lepo. Cijela web ekipa kako su. Mnogo je lepo prisjećanje na to sve. I sad, zašto je to vama bilo važno u tom trenutku, kako ste uopšte došli do toga? Ja se sećam da to jeste bio period, jer sam i ja imao mnogo razgovora, ja sam pričao ozbiljno sa 8 investitora, pa ušao u neku narednu fazu sa 3, pa na kraju 2 i odlučio se za 1. To je trajalo jedno 6 meseci i oni su opsedali ovo tržište, jer im je bilo super interesantno da se prošire i ovde. S tim što ja i još par ljudi za koje znam, sa kojima su pričali, mi nismo imali biznise. Mi smo imali nešto što bi moglo da bude biznis. Vi ste imali realan biznis koji je sada već postojao u nekoliko vertikala. Jedna ozbiljna priča. Kako je to izgledalo? Bukvalno kao što kažeš, sam su krenuli da nas opsedaju. Nismo mi u to vreme tražili, ni investitora, ni da prodamo firmu, ni taj čuveni exit, ni nešto slično. Ali jednostavno su krenuli da nam se javljaju što domaće firme koje su bile zainteresovane da kupe Infostud tada, a onda vrlo brzo su krenule i neke međunarodne korporacije. I sad kad ti dobiješ takve pozive, pa ajde da čujemo što im dokažu na kraju krajeva. Nije nam to bio neki poseban cilj, ali realno u tom trenutku nisi ti sigurno u kom će pravcu cijela priča da se razvija, koliko ti imaš kapaciteta za to ili ne imaš, nešto ti popričati, pa ćeš da vidiš. Međutim, nama se generalno sve te ponude nisu sviđale. Nismo se nalazili sa tim ljudima, sa njihovom filozofijom, vrednostima. Generalno sa investicijnim fondom nismo baš imali zajedničku dugoročnu viziju, jer da investicijni fond imaju svoj razlog, uđu, podignu, da se podigne profit i da izađu. A mi imamo mnogo dugoročniju viziju razvoja koji možda i spori, ali i dugoročno stabilan i održiv. Neke korporacije nam prosto nisu odgovarale jer su više centralizovane, znaš, mi dolazimo šapa, to je to, iz centrale sve radimo i tako dalje, nije nam leglo. Međutim, onda u nekom trenutku se pojavio Daily Mail. Preko investicijeg bankara ovde u Srbiji i došli su tu ljudi iz Mađarske, znači iz njihovog dela iz Mađarske da pričaju sa njima. I oni su nam se dopali. Znači, prvi razlog zašto smo mi odlučili da posle prvog razgovora imamo drugi razgovor jeste ljudi su bili normalni, ok, dopali su nam se. I razmišljali su neki zdrav način, ok, ajmo da ovdje ima puno još da se uradi, tržište može još jako puno da se razvije, treba gledati dugoročno. I znaš, konačno neku priču koja nama bliska. I tu se nam je kristalizovala šta je vrednost za nas. A vrednost je sagovornik. Jer Daily Mail je tada imao neke slične biznise, prvenstveno u zapošljavanju, u Češkoj, Slovačkoj, Britaniji naravno, pa su ušli u Bosnu, u Hrvatsku. A to je bio period gde smo već porasli, ali znaš, nemaš toliko s kim da podeliš iskustvo kako se radi baš ovaj biznis. Da, imamo mi web ekipu ovde, znaš, možda pričaš o nekim sad stručnim stvarima, već neko znanje se kreiralo, ali niko ne radi baš ovaj posao koji ti radiš i osjetiš da ti fali. A ipak da se vratimo malo u te godine, koliko god internet se razvio, ali nisi tako lako dolazio do informacija kao što možeš sada da dođeš. Mislim, da budemo realni, mi kad smo pokretili ovo, pa ja nisam znala za reč startup. To smo posle skontali, a viš, mi smo to bili, znaš, i tako dalje. Tako da shvatili smo, ok, vrednost za nas jeste definitivno velika, to što ćemo imati s kim da pričamo, moći ćemo da dobijemo uvid u to stvarno kako u Češkoj to izgleda, znaš, kako u Britaniji izgleda to tržište, šta su oni napravili, šta im radi posao, šta im ne radi posao, da ubrzaš sebe, da nešto naučiš, ne ponavljaš neke greške, a neke dobre prakse prevučeš sa tih tržišta. I to je bila stvarno jako dobra odluka tada za naš razvoj. Tih nekoliko prvih godina nam je to stvarno puno značilo. U slično vreme, da kažem, prolazim na neki način kroz slične stvari i shvatam koliko smo mi mali u odnosu na čak i ova tržišta oko nas, čak i na Mađarsku, Slovačku i tako dalje, Hrvatsku, gde je kao, ok, mali smo, imamo veliki potencijal za rast i evo, ne znam, 15 godina kasnije, ok, ostvario se dobar deo toga. Ali taj moment gde ja zapravo shvatam koliko je velika vrednost toga da možeš da pričaš sa Mađarima, sa Slovacima, sa Česima, sa Poljacima, jer sa njima ti i dalje možeš da dođeš do neke informacije koja je ispred tebe, ali nije toliko daleko da ti ništa s tim ne možeš da uradiš. Ti kad sedneš da pričaš sa Britancima ili sa Nemcima, ok, Nemci su, odnosno ceo taj DAH region je priča za sebe u svakom smislu, i zbog jezičke barijere i svega, ali ti sedneš i pričaš sa njima i to ti je kao da gledaš ono, 89. na RTS-u posle 2000. Super, mnogo je zanimljivo, brutalno je, a šta ja sad da radim sa tim? Tako je, tako je. Dok ovde imaš nešto što je relatable, imaš zemlje koje su u različitim fazama neke vrste tranzicije, ok, nisu imale baš sve što smo mi imali, niko nije imao sve što smo mi imali, mi smo dosta posebni po tom pitanju, ali imaju neke momente i traže sebe i tek su pristupili Evropskoj uniji, bore se i imaju situaciju sa prilivom ljudi, sa odlivom ljudi na neke pozicije i ima toga što tu može da se nauči, a opet i platni razredi nisu toliko različiti. Cene svega nisu toliko različite. Kad pričaju danas, kada je to mnogo češće i otvorenije i mnogo dostupnije, kažem, mogućnost da pričaš sa investitorima, sa fondovima, imaš ljude koji traže samo novac, jer oni misle da znaju šta će da rade sa tim i neki stvarno znaju, neki samo misle da znaju, ali većina ljudi traži taj neki smart money koji je povezan sa informacijama, kontaktima i svim ostalim stvarima. I sad u tom trenutku kad se to desilo, to je delovalo kao velika stvar. Bilo je u pitanju 20 ili 25% firme. 25%, da. To je delovalo kao velika stvar opet zato što je to bio prvi put da se javno priča o tome. Bilo je par, da kažemo, investicije i akvizicije u prethodnom periodu, ali ništa od toga nisu bili realni biznisi koje smo videli. Ne znam, u jednom periodu su jedna rumunska firma kupila sve dating sajtove ovde i probala da ih ujedini i upropastila je ono što je postojalo od svega toga. Oni su isto kao imali viška novca, pokušali da naprave nešto i ja sam pregovarao sa njima, ali to je bio zabavni sadržaj na internetu. Nije to bila supstancijalna stvar u životima svih nas. Nije to bio već u tom trenutku household item kao što je bio Infostud. Vi ste napravili taj korak, ali evo prošlo je od tad 18 godina i niste napravili neki dalji korak, niti korak nazad. Zašto? Pa tada kada smo ušli u celu tu priču, bilo je još i znak pitanja kuda će to ići, jer prosto nekako mlaci, ako ne znaš kuda stvari idu, držiš razna vrata otvorena, naravno situacija može da se promeni. S tim da kako je vreme išlo, došao je drugi moment koji je bio 2012. Da, to je 2012. kada je Daily Mail izašao kompletno iz digitalnih biznisa iz cele Evrope. Izašao iz job sajta, iz Britanije i tako dalje. Prosto su odlučili da se fokusiraju na neke druge biznise, na business intelligence i tako dalje. I sad jedna od stvari koje sam ja tu skontala, ok, jeste, sad što sam rekla na početku, ljudi su nam se svidali koji su došli iz Mađarske. U korporacijama ljudi se menjaju. Pravac može da se menja, filozofija može da se menja. to što ti neko odavde sada odgovara ne znači da će on doveka biti tu, ne znači da će taj pravac biti tu i tako dalje. I onda smo se mi zapitali, ok, da li želimo da idemo dalje u tom pravcu, sad da ne znam, da povećavam, da prodajem veći deo vlasništva ili slično. I skontrali smo, ok, za sada mislimo da mi još imamo šta da ponudimo ovoj firmi, mi kao osnivači, i ajde da se tržimo toga za sada. Sad mislim život ko zna šta nosi. Tako da ta promena vlasništva jeste uticala i na neko naše sazrevanje u tom pogledu. Kako je bilo, kažeš, mlada firma, vi izuzetno mladi u tom periodu i dolazi prva velika kriza. Ta prva velika kriza, pa posle suštinski 2012. opet za nas lokalno druga velika kriza sa promenom i vlasti i svega i, da kažem, tom nekom strukturom i marketinga i svega što je u tom trenutku bilo. To su dve situacije koje su pokosile mnogo online biznisa koji nisu bili u dovoljno zreloj fazi da mogu da prežive ili nisu imali rezervu ili buffer ili jednostavno nisu bili spremni na tu neku vrstu dalje kocke. Vi ste to sve preživeli, vi ste u tom periodu dodatno i porasli i sve što dosta govori o tome koliko je, da kažemo, struktura zdrava, ali kako to izgleda kad prvi put se dešava jedna takva situacija da pet puta ti od 9 do 10 ujutro zvoni telefon i nijedna vest nije dobra. Svi nešto otkazuju, niko ne zapošljava nikog i nema nijedne kampanje. Vidi, ja to sad kažem ljudima sa kojima sad radim, jel da, i kad je došla korona, pa sad ova aktuelna ekonomska kriza, ljudi, kad imamo dobar period, godinu, dve, tri, hvataj ovo, jer to će prođe, doći će sledeće, sad već dovoljno dobro znam, znaš da ti talasi kada je sve dobro traju kratko i onda dođe opet nešto. Sad tada, 2008. 2009. u neku ruku naša olakšavajuća okolnost jeste što smo bili mali, nismo imali velike fiksne troškove i tako dalje, nešto što bi nam bio veliki teret. S druge strane, nisi bio ni veliki, da kažu si sistem koji sad može ima velike zaleđine, pa znaš, mi možemo da guramo krize i tako dalje. Jako je zaista bilo dobro to što smo ušli u polovne automobile, ovo što sam malo prepričala, jer da je to tržište otpornije. Polovni automobili su malo otporniji na krize, iako su oni pod uticajem. Ono što je nas tada izguralo jesu bili ljudi. Jer kad si ti mali, kažem, nemaš tu zaleđinu, sisteme, korporacije, šta ti ja znam, jedino ono što može da ti izvuče su ljudi. Da te pregura. I mi smo tada, jel da, smanjili troškove, sve ono što smo mogli, marketing i tako, jel da, ono što možeš prvo da sečeš, ali pričali smo jako puno sa ljudima oko toga šta se dešava, držali smo im u toku sa i na tržištu ovako, inflacije, neinflacije, ovo, ono, kako je kod nas u biznisu, i jedini budžet koji smo povećali je bio budžet za obuke. Jer ako hoćemo da nas ljudi izguraju, onda uloži u njih. Nismo mi sad u to vreme mogli sad da ulažemo plate, ne znam šta veliko, ali mogli smo da se ujedinimo i da poguramo ljude. Jedna od stvari koja se isto, da kažem, dešava jeste da vas troje foundera, vi imate vašu unutrašnju dinamiku, a imate i to da, iako, da kažem, priča počinje tamo 2000, sad smo već na 2008. i 2009. To je već 8, 9, 10 godina u nečemu. To su one godine u životu kada kreću da ti se dešavaju razne neke važne stvari i dolazi vreme i za porodicu, dolazi vreme sigurno i za razmišljanje da li možda ipak taj Cambridge bio bolja opcija ili nije, i prosto nekako treba usaglasiti sve to. Kako ste se vi, da kažem, snalazili u celoj toj priči, posebno uzevši u obzir da to što kažeš, taj core deo ekipe koji je bio tada, dobar deo tih ljudi je i dalje u firmi. Dobar deo vašeg menadžmenta su ljudi koji su izrasli iz nekih početnih pozicija u firmi, pa između ostalog i Sonja koja vodi. Mislim, jel Sonja sestra Tomislava koji te preporučuje? Žena. Žena, pogrešio sam, ali znam da je nešto tako. Prosto proces je tak. Kako to sve izgleda? To je 10 godina nekog poslovnog suživota. Mislim da je u mom slučaju dobra stvar što, kažem, ja sam jako mlada ušla, to sada nekih 19 godina. I onda mi ipak te prve godine, pogotovo te godine kad mi financije nismo imali kakve dinara od toga, mi je bilo ipak nekako lakše da izguram. Se osjećam, moja prva plata je 11.000 dinara, mislim. Znaš, kad sam dobila laptop, znaš, ja sam živjela na relaciji Subotica-Beograd, znači stalno si tamo vamo, nosila sam ono na, bože, su tada već bili USB-e, ne sjećam se na čemu sam nosila podatke, stalno, znaš, jednog desktopnog računara na drugi, Subotica-Beograd, i to putujem autobusom, znaš, svaki put. I onda dobijem laptop, ne moram svaki put da, znaš, kopiram sve podatke. Da, ali bilo je to mnogo lakše izgurati iz mog ugla tada kada ne imaš ipak, ajde, porodične obaveze, znaš, toliko ljude koje zavise od tebe u tom nekom kontekstu. Bilo je tu, u mom ličnom slučaju, dosta jedan duži period potpunog sagorevanja, gde sam onda naučila lekciju. Nije da sad se ne dešava, ali opet brže izađem, jel da? Gde jedan period, ja mislim da društveni život mi je bio, pa baš nema ga, vidim cimerke i posao, znaš. Gde sam se ja onako prosto nervirala, znaš, kad dođe subota, ja bi sad toliko stvari da uradim, a ovi drugi ne rade iz moje firme, jer je vikend, normalno, jel da? I ja sad ne mogu da završim neke stvari, znaš, odeš malo, zastraniš, mislim. I kad to traje, jedan duži period, skontala sam kako je Branislava baš ne ide u dobrom pravcu. Ali ipak je sve to lakše izgurati kada imaš 20 i kusur godina. U mom slučaju, mislim, priča je počela se menje kada su došla deca. Jer onda se malo promene prioriteti. A moraš malo i ti da se promeniš. Mislim, ne moraš, ali nekako, ajde, ja bi. I meni to, taj transfer, iskreno, i da ukapiram majčinsku ulogu, sve ovo drugo što imam, bio dosta težak lično, zato što, znaš, nekako ceo taj životni put te dovede do shvatanja, mene dovede do shvatanja da, znaš, život igra kako ja sviram. I odjednom sad tu bude neka, znaš, ono, i ti igraš kako ona svira, znaš. I to je velika promena koncepta za mene. I ne razumete se baš najbolje. Komunikacije da je dosta teško. Sva sreća što im muža kakvog imam, koji je to mnogo bolje kapirao, jel da? I koji je meni tu bio jako velika podrška. Ali onda vremenom, iskreno, znaš kako dođe prvo dete, drugo dete, zatim i treće dete, pošto je sin mog muža došao da živi sa nama, menjaju se stvari. Barem u mom ličnom slučaju se menjaju stvari. Malo tu iskreno moram da vidim malo razliku između muškaraca i žena, ajde, što se tiče preduzetnika, ljudi koji vode velike firme. Ja sam vrlo u fazonu, znaš, da nema veze da si muško, žensko, nikad nisam smatrala da mi to neko opterećenje, znaš, mislim, ako sebi staviš taj teg, onda ga vučeš samo. Ali tu sam vremenom počela primetim kako mnogim muškarcima koje znam, koji imaju svoje firme i tako dalje, mnogo lakše da outsourcuju decu. Znači, vole ih oni sve to, ali znaš, outsourcuju ženi, dadiljama, ovo, ono, koliko god. A mene to, znaš, jer ipak sam mama, majku, znaš, a deca su mala određeni period vremena. I tu kreće da se javlja ta, znaš, unutrašnja borba, koliko vremena vamo, koliko tamo, i ja hoću jedno i drugo. Imam ogromnu pomoć, zaista, i muža i baka i deda dok su mogli i sve to, ali nekako, znaš, ne osjećam se dobro sa time da ja prosto nisam u toj slici. I mislim, sa dosta ljudi sam pričao, nisam roditelj pa nemam lično iskustvo, ali sa dosta ljudi sam pričao koji kažu da je to ono neverovatno iskustvo učenja. Zato što jedno je kad ti radiš sa odraslim ljudima nešto, još odraslim ljudima koje si ti birao, pa su tvoji senzibilitet i sve ostalo, i onda dođe jedno, dva, tri mala čuda koje imaju svoj ritam i svoje prioritete i ti si tu da budeš servis. Tako je. A to je dosta teško prihvatiti. Ja se sećam i žao mi je što to... Jasno mi je zašto se to nije nastavilo, ali ti si u nekoliko navrata na različite načine, na različite teme pisala blog. I ja sam mnogo volao to da čitam, zašto ja mnogo volim način na koji ti pišeš. I sjećam se onog jednog, prvi put kad sam pročitao neku tvoju kao kratku biografiju u 2 rečenice, koliko je suštinski, koliko si u 2 rečenice dobro opisala sebe. I sad, znaš ono kao, ja imam u tom trenutku, ne znam, 24 godine ili tako nešto, 25-6, i čitam tvoj blog gde ti pišeš iskustvo kako je to biti mama, i sad ne mogu kažem da se poistovećujem jer je to nemoguće, ali beskrajno mi je zanimljivo, zato što ti to pišeš drugačije od svih mama koje sam ikada čitao. I kao sad kad gledam, mislim, ne gledam, ali kad naletim na mama influencere, meni to ništa nije jasno. Ja to ništa ne razumem. A ono je sve bilo savršeno logično i racionalno sa jako velikom dozom razumevanja i empatije. Samo kao da je pisala odrasla osoba. Sad kad gledam ovo, to deluje mi kao da deca odgajaju decu. Mislim, ok, moja možda percepcija. I žao mi je što prosto nisi našla načina, energije, vremena da to nastaviš u nekoj dinamici, ali evo ti kažem da mi je mnogo značilo. A u paraleli sa svim tim se dešava taj moment i pričali smo, svaki put kad se vidimo pričamo o tome, kao ti imaš neke svoje želje, a biznis ima neke svoje želje, pošto je i on entitet za sebe, kao što je dete entitet za sebe, tako i biznis u nekom trenutku entitet za sebe. I to šta bi ti htela da se fokusiraš, dobro, to je lepo, a biznis ima neke druge potrebe i ok, sad vas ima više pa možete da se preraspoređujete, ali hoću da kažem, tvoja uloga se kroz firmu mnogo puta promenila za taj niz od skoro 25 godina. I kako je tebi bilo to da, ok, želiš da probaš nove stvari, ali želiš baš uvek i nije ti baš u svakom trenutku do toga. Ima jedna super izreka koju sam čula, koja kaže: dok deca odrastaju, nisu svesna da gledaju svoje roditelje kako isto tako odrastaju. Jer ti prolaziš prvi put to novo iskustvo života. Džabe ti imaš 30 ili koliko god godina, ali ovo je nova situacija za tebe. Čak i kad dođe drugo dete ili koje god, nebitno. To je nova dinamika, novi čovjek, novo ljudsko biće i slično. I da, ti sad tu moraš da se uklopiš, ne moraš, ali većina ljudi želi nekako. E sad, slično je sa firmom, ako je gradiš tako da ona treba da odraste. Jel da? Kao što su izazovi u roditeljstvu, da ti neguješ svoju decu, da nisi onaj helikopter roditelj koji ih samo opslužuje, nego da ih podstičeš i omogućavaš im da oni postanu vremenom sve samostalniji, u jednom trenutku se potpuno osamostale, koliko god da to teško zvuči. Možeš da izabereš, naravno, kada imaš svoju firmu, da ona zavisi od tebe. I u malim i porodičnim firmama nekada su tako i to je okej, možda i ne može drugačije. S tim da mi smo se odlučili za drugi pravac, a to je da gradimo sistem koji može da funkcioniše i bez nas, zato što želimo jednostavno da imamo tu dugoročnost. I želimo, ja hoću da dodajem na godišnji, a da stvari ne padnu za vreme dok sam ja na godišnjem, hoću da dodajem na porodiljskom i da stvari funkcionišu dok sam ja na porodiljskom i slično. E sad, kada stvari postaviš tako, onda jednostavno to tvoje drugo dete, firma, počinje da odrasta, da se osamostaljuje i počinje da vodi svoj život. I ti se sad tu isto uklapaš, jel da? A koliko je bitan taj neki proces selekcije i razvoja ljudi. Pričala si malo o tome. Znaš, ja stalno to ponavljam. Meni je najveći uspeh koji ste vi napravili sa Infostudom, što je Infostud ima preko, odnosno Inspira grupa sada, preko 300 ljudi, ja ne znam nijednog kretena koji radi kod vas. Što ni u jednoj firmi koja ima više od 50 ljudi nije baš takav slučaj. To su sve neki dobri, pristojni ljudi, neki su, ono, vidiš iz daljine da su top performeri, neki nisu, malo je to i do firme, malo je to i do ambijenta i do svega, ali suština jeste da top performer je mnogo dobra stvar kad nekog dovodiš na 2 godine, ali nije dobra stvar na 20 godina. A čini mi se da ste vi od starta postavljali stvari tako kao da treba da traju trajno, ne ni oročeno na 20 ili 30 ili 50 godina, nego kao nešto što ostavlja trajnu vrednost iza sebe. Tako, da. To je ona sjajna knjiga From Good to Great. Sad nisam sigurna za autora, ali znači od dobrog do sjajnog ima i na srpskom da se kupi. Koja govori upravo o tome, o firmama koje su uspešne generacijama, za razliku od firmi koje su uspešne dok je tu zvezda koja ih vodi. Onda kada zvezda ode, pitanje je šta ostaje iza. I mi smo svesni da dugoročno pobeđuju timovi. Kratkoročno top performeri, treba ih imati, nema ništa protiv, stvarno, jel da, mogu da naprave iskru, velike stvari, ali ako su oni u koliziji sa svojim timom i ne mogu nekako, jel da, da se uklope vremenom kada to postaje problem. Tako da se vratim malo i na tvoje prethodno pitanje, i mi smo kroz ovu celu priču sve ove godine se prilagođavali tome šta firmi treba, znaš, jer voditi firmu koja ima 15 ljudi, voditi grupaciju koja ima 300 ljudi, to nema veze s vezom. To kakvi smo mi firma sada i kako je bilo, to su različite priče. I prosto, mislim, neke core vrednosti su tu, znaš, neka osnova, neka baza koja te drži, ali jako puno se promenilo. I kroz ceo taj proces prolazimo i mi kao osnivači i moramo da se menjamo kroz taj proces. I to je ono što si rekao, ja sam radila, mislim, ne znam, za sve ovo vreme, sve osim računovodstva i programiranja, znaš, i prava, ajde. Tako nekih stvari. Ali sam prošla jako puno uloga. Meni lično je to iskreno bila i blagodet, zato što da sam zaradila samo jednu stvar sve ovo vreme, meni bi to jako dosadilo i ja bih izašla ranije iz te priče. Ali da, moraš da prihvatiš da stvari se menjaju i da ti možeš se menjati sa njima. Jedna od stvari koju ste vi uradili jeste da ste rasli tako što ste osvajali nove vertikale. Nekako uvek mi se čini komplementarne sa onim što je već postojalo, i onda mi negde to govori da postoji master plan. Sad baš da li se on realizuje idealno ili ne, to je uvek stvari tržišta i prilika i svega, ali kako se taj master plan razvijao od toga da mi smo sajt za studente, mi smo sajt za zapošljavanje, vidi Polovni automobili, pa onda sve ono ostalo što se nadovezalo nakon toga, i osiguranje i nekretnine i gomila drugih stvari. Kako prosto je išlo to širenje? Pa da, ove prve stvari su bile spontane. Znači, kako se desilo. Ali posle Polovnih automobila, tu smo već sad i širili znanje i videli šta se dešava bolje na drugim tržištima, i postalo jasno da u tom classified segmentu glavne niše, glavni biznesi su poslovi, automobili, nekretnine. I onda smo tu posle Polovnih automobila, doduše kasnije dosta, ušli u Četiri zida RS. A paralelno u Srbiji je mnogo brže od drugih stvari i mnogo šire se razvio e-commerce, koji je sasvim drugačiji biznis model. Tako da u nekom trenutku smo im odlučili, ok, da probamo sa time, i prvo smo ušli u internet prodaju guma. Pa se onda to nadogradilo kasnije, sad imamo prodaju delova, pa osiguranik, komi i tako dalje. Koje su ta niša e-komerca? Jer nekako je bilo logično, ok, pošto je da malo smo tržište, ajde da vidimo šta još tu mi možemo da naučimo i da uđemo u niše koje nisu dovoljno dobro popunjene, jel da, gde vidimo prostora da se nešto još kvalitetno nadogradi. Sad iskreno sa e-commerce smo morali dosta da učimo, zato što je drugi biznis model, mi ne potičemo iz tog biznisa, tako da morali smo ili da dovedemo ili da gradimo ljude koji se razumeju baš u tu nišu. Ali kako doziraš da nova stvar koju pokrećete ili akvizirate, ali obično suštinski pokrećete, jer i to što ste akvizirali je bilo jako malo u tom trenutku, da bi postalo relevantno i važno, da bi imalo svoju upotrebnu vrednost za grupu, mora značajno da poraste. A rast je skup i rizičan i sad treba na neki način balansirati celu stvar, a opet osvajaš stalno nova znanja da bi ta cela priča mogla da funkcioniše. Recimo, znaš, meni je uvijek bilo fascinantno da, evo, i 20 godina kasnije ti suštinski nemaš centralizovanu ponudu nekretnina za ovo tržište. Imaš nekoliko opcija koje treba da pregledaš, ali ako gledaš polovne automobile, gledaš ih na jednom sajtu. Ako gledaš polovne stanove, gledaš na jednom, pa ćeš pogledati ipak i drugi, pa i treći, pa ćeš na kraju da odeš i da listaš i halo oglase, koji su najužasniji interfejs koji postoji na internetu, ja mogu da kažem. Jer kao, jebi ga, ima mnogo ljudi koji će to oglasiti i tamo i na kraju ćeš možda naći nešto što ti treba, a možda i nećeš. Znaš, ima mnogo nekonsolidovanih stvari. Onda, ne znam, i ako gledamo tržište osiguranja i slične stvari, to je nešto što postoji nekoliko decenija već na drugim tržištima, a kod nas ta neka vrsta agregiranja ponuda, mogućnosti da ti ponudiš više različitih opcija, za kredite to i dalje ne postoji. Postoji na nivou informatora, ali onda moraš sve da prođeš ručno. Znaš, prosto čak i da se ugledaš na nešto što postoji, to ne znači da je kod nas to primenjivo. Čak i da ti možeš da razumeš, ne znači da će oni koji su ti partneri u toj priči, što su, ne znam, osiguravajuće kuće ili banke ili šta god, da će oni razumeti taj deo priče. Mnogo je kompleksniji jer ne zavisi samo od tebe. Nikad stvari ne zavisi samo od tebe, znaš, mislim, i sa izgradnjom nekog tržišta ono postoje sve konkurentnije i to je realnost. Mislim, u većini biznisa ne postoji samo jedan igrač gde postoji jedan monopolist, tamo gde to postoji, to je super, odlična situacija, jel da. Ali kad god neko postaje mainstream, to tržište, jel da, postaje visoko konkurentno vremenom i to je nešto čega moramo da budemo svesni i prihvatimo da je to tako. I onda igraš u tom okruženju. E sad, kako mi biramo u šta ulazimo? Biramo biznise koje možemo prirodno povežemo sa našim biznisima i da mi zaista damo tu vrednost. Jer mi se uđemo u nešto tamo, nešto levo, u šta se ne razumemo, mi osim nekog kapitala ne možemo dodamo vrednost, onda je bolje da mi investiramo, budemo manjinski možda investitora, neko drugi ko se razume u to da neko vodi. Ako mi preuzimamo neki biznis, većinski želimo da se bavimo time, onda mi moramo da imamo jasnu viziju šta mi donosimo na sto osim novca. E, sada smo mi već, jel da, tržište u fazi u kome bootstrappingom više ne može tako da se postigne rezultati kao nekada. Tako da mi se tu pričamo o ozbiljnim pričama investiranja koje su često dugoročnije i tu je onda procena, jel da, da vidiš na duži stav šta se isplati, kakav je povrat investicije, za koliko tačno kakvu poziciju možeš da osvojiš da bi se to isplatilo. Da li je veličina tog biznisa dovoljno velika i važna, jer neki biznisi su dobri, ali za nas su jednostavno mali i nećemo se baviti njima, to treba neko drugi da se bavi njima i to je sasvim logično. Zatim gledaš uopšte u kojoj si ti investicionoj fazi, jer ako se preinvestiraš, a ne imaš organizaciju koja može to da isprati, napravit ćeš problem, možda ne sutra, ali za 3 godine ćeš krenuti da se urušavaš iznutra. Da li imaš ljude koji to mogu da iznesu i tako dalje. Tako da i tu treba balansirati i mi tu balansiramo s nekim periodom kad se prosto konsolidujemo, a sa nekim periodom kada investiramo više i onda malo guraš jedno, malo guraš drugo. Naravno, ako naleti sjajna prilika, sešćeš, porazmisliti, ali proceniti da li možeš da izneseš ili ne. Taj moment, da kažem, poslednje velike krize kroz koju smo svi prošli pre 4 godine, jeste moment kada vi po prvi put dolazite u tu poziciju sada sa već jako velikim sistemom, koji dobar deo zavisi od toga da ljudi mogu da imaju nešto što podsjeća na život. Jer kao ja, kad smo pričali o tome, mislim da si ti to definisala da ste vi životni saputnik. Ljudi, jer prosto kroz najrazličitije faze života vaši biznisi prate nekog. To podrazumeva da čovjek ima život, odnosno da nije zarobljen u kavezu kući. Dešava se to što se dešava sa COVID-om, svi smo negde nekoliko meseci u potpunom šoku i onda treba da se nastavi dalje. Kako je to izgledalo iz vašeg ugla? Jer nije isto kada o tome pričamo, ovako sedimo neko koji ima 5 ljudi, daće iz svog džepa ili 15 i kao nije važno, preživećemo, a vi u tom trenutku ste na više od 200 ljudi. Jeste, da. I njihove porodice su sada tu, jer smo stari, zreli, jel da, i cela ta priča, da. Da, to je bilo baš, sećam se tačno, sedim u kancelariji i neko kaže, prvi slučaj COVID-a u Bačkoj Topoli, pola sata od nas. I kao, zezaš. I kažem momku koji radi kod nas, Gorane, aj donesi onu gajbu piva. I to je to, ajmo sad, pa ćemo da vidimo. A sjeća se, to je jedna priča koja mi ispriča jedan prijatelj, kada radio je projekat više od 6 meseci, neku simulaciju, nebitno, i udario je grom, ispalio sve mašine i sve hard diskove. A to je u vreme kada ti nemaš neki lokalni storage ili nas na kome radiš backup. I on se meni to javlja, ali on je potpuno smiren. Sjećam se toga, da. I kao, dobro, i šta ćete sad da radite? Ništa, naručili smo picu. Kao, šta, brate? Poješćemo picu, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo da radimo, ali to je to, kao. Što ne možeš da promeniš, igraš sa time. Sad, naravno, u tom trenutku ne znaš šta da igraš uopšte. To je bio, ja mislim, tako neki četvrtak, petak, mislim da je čak bio petak, ali bukvalno, znači, mi smo ceo taj vikend, mi, ekipa na nivou Inspira grupe, se bavili time. U ponedeljak je tih naših 300 ljudi radilo od kuće. Pri čemu, to je logistika koju je trebalo organizovati, jer smo mi kompletno bili u kancelarijama, jel da? Znači, telefonske centrale, računari, čuda, vamo, tamo, sve. Znači, bukvalno u ponedeljak je bilo info, radite od kuće, sve, organizacija, vamo, tamo. Onda kasnije idu, ono, znaš, polako vraćanje, pa one zaštitne barijere, čuda, vamo i tako dalje. Da, ono što smo tada rekli ljudima, ok, čisto znate, nećemo otpuštati. Jer nema pojma šta će da se dešava. Sa tržične strane mi smo u svim našim glavnim biznisima izašli u susret klijentima i dali im gratis period oglašavanja, ta prva 2 ili 3 meseca, znači kada je bio ono veliki udar, ne zna šta se dešava. Jer su prosto rekli, ok, vi patite, mi patimo i da podelimo tu patnju. I ti odjednom izvor prihoda, ćao, jel da? U tom trenutku jako ti je lako da kažeš, jel da, saseci troškove, ok, marketinga, ajde, znaš, ono, ćeš lakše saseći, sledeći najveći trošak su ljudi. Međutim, nije ljudski, znaš, u trenutku kada se dešava pandemija, ti ne znaš, hoćeš pomerati, znaš, šta se dešava, nije bilo ljudski iz našeg ugla. Rekli smo ljudi, ok, nema sad povišica ovaj period, nemojte da očekujete, ali nećemo otpuštati. I ljudi su to cenili, jer si dao određenu sigurnost koju si mogao u tom trenutku. Paralelno mi smo radili zaista na zaštiti zaposlenih koliko smo mogli, znači u onom periodu kada, jel da, nisi mogao da nađeš maske i alkohole, mi smo isto, ono, došli, kako god smo znali i umeli, do alkohola, maski, vitamina, delili ljudima po kući, znaš, i slično. Onda u nekom trenutku smo kupili onaj aparat, kiseonik, respirator. Da, respirator, za ne daj Bože, ako nekome zatreba ili nekome od porodice zatreba, da znaju da imaju, znaš, i ljudi cene to. I zapravo mi smo u tim periodima imali velike skokove biznisa, jer ljudi su zalegli, svi smo zalegli, znaš, svi smo zalegli da firma prođe kroz to i da opstane, da. Jedna od stvari koja je meni bila fascinantna zato što je to prvi primer firme koja u mom okruženju gde znam ljude koja je to od nula zaposlenih došla do neke ozbiljne cifre, ali na nekim malo kompleksnim biznis modelima od outsourcinga. Outsourcing ne zahteva veliki support sistem, zahteva obračun plata koju radi softver i manje više to je to. Vi ste komplikovan biznis. Imam mnogo glava i pipaka i svega. I taj moment kako ste se vi nekoliko puta strukturno reorganizovali je meni bio super interesantan, zato što u svakom trenutku mi se činilo da je to idealan model organizacije u tim okolnostima i na tu veličinu firme. Šta su neke najkrupnije stvari u tom smislu kroz koje ste prošli, koje bi podelila kao važne neke uvide koje si stekla? Organizacijne stvari. Pa stvarno toliko je toga promenjeno za taj period. Mislim, krenut ću od banalne stvari, ali prva organizacijna stvar jeste kad smo zaposlili prvog programera. Znaš, bukvalno dotle sam ja kucala, ono, novi oglasi su. I iskuckam sve oglase i napišem onda Ćao Brana. Ljudi su me tada znali kao Ćao Brana. Znaš, masovno, jer primaju te mailove, ono, i kao, evo, Ćao Brana. I onda dođe programer i automatizuje i to ide samo. Kao, ako mogu da radim nešto drugo. Onda kreću sad to, mislim, prave faze kada dođeš tako 30-40 ljudi, tu se menja dinamika, znaš, i svi više onako mali da, naravno, svi se znate, bliski ste i tako dalje, ali što kažu, HR dolazi na 40-ak ljudi sa razlogom. Moraš da učiš o organizaciji, moraš da učiš o vođenju ljudi, o menadžmentu. Moraš da radiš specijalizaciju, u početku svi rade sve. Manje više, jel da? Onda krećeš da radiš specijalizaciju. Onda vidiš da, ok, sad baš i nisu svi ljudi namešteni dobro, jel da, na tim pozicijama. Pa kreneš da tražiš ko čemu odgovara. Pa kreneš onda vremenom da zapošljivaš ljude koji su već stručni za neku oblast. Onda kako smo se širili smo imali potrebu da centralizujemo neke stvari. Naprimer, marketing. Imali smo centralni IT, neko godinama, ne sjećam se sad već koliko. Zato što imaš tih par biznisa, ali svi su mali, znaš, nepotrebno da rasparčaš, ne znam, imaš troje ljudi u marketingu, rasparčano. Ne treba im cijela osoba. Ili im ne treba cijela osoba, bukvalno je to bilo. Znači, radiš tu neku centralizaciju. Onda ta centralizacija posle postane problem. Sve ima svoje pluseve i minuse. I sve je dobro u nekoj fazi, u nekim situacijama. Onda tu postane problem jer ovi nemaju dovoljno resursa, jel da sad im ne treba pola čoveka, treba im ceo čovek, mi tog nemamo. Ili se biznisi međusobno raspravljaju čiji su prioriteti važniji i tako dalje. Pa onda se dese i različite tehnologije na različitim biznisima, trebaju ti različiti programeri. Pa onda vremenom počneš da usporavaš, zato što dok se sve to međusobno centralizovano odluči, počneš da gubiš na brzini. Pa onda dođemo do decentralizacije koju Branimir pogura u tom periodu vrlo dobro. Gde kažemo, ok, sad imamo dovoljno biznisa da neke stvari će nam biti centralne, ali svi moraju da dobiju svoje osnovne resurse, marketing, prodaju, IT i tako dalje, da mogu da dobiju više na brzini. Paralelno mi počinjemo da puštamo management konce, sve više da gradimo taj management srednji i viši, ali da sve zavisi gde ti šta treba. Jer nismo ni mi stručni za sve. Mislim, ja sa prodajem guma baš nemam mnogo veze u životu, iako sam i to radila jedan period, ali nije to moja prirodna snaga. Znaš, bolje da radim nešto drugo. Tako da smo došli opet do te strukture decentralizovane grupe gde svi biznisi imaju svoje glavne resurse, svoj menadžment, svoje ciljeve, a neki delovi su nam centralni i centrala vodi računa o nekim glavnim stvarima kao što su kultura, vrednosti, kompenzacije i znači neki strateški pravci. Sad i to će se sigurno menjati, znaš, kroz, ne znam, 5 godina, 10 godina, sve zavisi kako mi se budemo menjali. Još jedna stvar koja je kod vas karakteristična jeste da ste vi jedna od retkih firmi koja je lider na tržištu, i to ne jednom tržištu, nego više različitih tržišta, koja je headquarters nije u Beogradu i koja nije želela da napravi headquarters u Beogradu ni u jednom trenutku. Ok, kancelarija u Beogradu postoji bar 15 godina da ja znam. Sada je i veća i ima dosta, da kažemo, pozicija i sve to, ali vi ostajete verni tome da ste iz Subotice, vi razvijate Suboticu kao jedan i IT centar, ali ne samo IT, ali opet i prisutni ste u Beogradu. Od COVID-a na ovamo svi smo naučili da može da se radi tako što ne sedimo svi u istom prostoru, osim ako baš ne zahteva da sedimo u istom prostoru. Ali vi ste sa tim stvarima počeli mnogo ranije. Kako je to bilo, kažemo, praviti udaljeni ofis? Ti si jedno vreme i bila ovde i, da kažem, vodila taj deo priče koji je bio ovde. Kako vi prosto posmatrate to? Jeste vi subotička firma? Kakva ste vi firma? Kako vi sebe vidite u toj priči? Koja je uloga Subotice, Beograda u celoj priči? Da, u Subotici je centrala. I mislim da naš od nekih 300 ljudi, 200 ili preko 200 je u Subotici. Prosto krenuli smo tu jer tad je to bilo nekako najlakše, znaš, ono, uzeti prve kancelarije i slično, naći ljude i tako dalje. A ostali smo tu zato što smo digitalni biznis i skontali smo ok da puno stvari može da se radi zaista van Beograda i da mi to želimo. Ja lično stvarno smatram da je jako dobro za svaku zemlju da ima decentralizovanu ekonomsku moć. Pritom ja Beograd jako volim, živjela sam tu 12 godina, znači skroz mi je drag i sve to, ali jednostavno dobro je da mi imamo više jačih gradova, a ne samo jedan. Tako da sam stvarno ponosna na to što smo mi i dalje u Subotici. I tamo smo mi značajan poslodavac i zaista možemo da utičemo na to i da nekako, koliko je do nas, da se grad bolje razvija, da privlači ljude i slično. Mislim, što se tiče tog grada, uživo, remote i slično, mi sada radimo, imamo taj hibridni model. U onim prvim godinama radili smo kako ko gde, jel da nije tu bilo nešto posebno pravila. Posle kada smo otvorili kancelarije, mi smo bili prvenstveno, znači ono office based, jel da. Ali naravno, kao digitalna firma mogao si malo da švrljaš vamo tamo, jel da, da radiš odavde ili odavde, ali prvenstveno office based. E sad, posle korone smo usvojili taj hibridni model koji mislim da je vrlo zdrav, odnosno barem je za nas zdrav. Svaka firma na kraju kraja bira način na koji će da bude uspešna. Za nas je to zdrav model zato što daje određenu liberalnost i slobodu koju vrlo podržavam i mislim da je potrebna i zdrava, ali sa druge strane jedna od naših vrednosti zašto ljudi vole da rade u Inspira grupi jeste naša kultura i ljudi. A to ako odeš kompletno remote, vremenom kreneš da gubiš. I mi to zadržavamo sa tim hibridnim modelom. A šta je, da kažem, uloga beogradskog ofisa i toga da ste prisutni u Beogradu i da je ipak centrala u Subotici? Bukvalno zavisi od biznisa do biznisa. Nemamo mi sad neki centralnu beogradsku kancelariju. Znači, većina biznisa ima recimo svoje odnose sa javnošću u Beogradu, jer tu je priroda posla. Jel da, tu su ti mediji, skokneš, daš intervju i slično. Zatim, ljudi koji su van Subotice su recimo terenski prodavci, koji su gde god treba da bude, u Nišu, u Kragujevcu, u Beogradu i slično. A imamo i neke manje biznise koje su baš u Beogradu zato što su pokrenuti, kad smo ih akvizirali su već bili tu i onda su samo nastavili da budu tu, ali onda neki centralni sektori koji rade za njih se nalaze u centrali u Subotici. Znam neke lepe priče nekih meni dragih ljudi koji su sad najčešće rođeni odrasli u Beogradu, neki su i došli, ali ako si ti došao na studije i proveo ovde 15 godina, ti si Beograđanin. Koji su u tom procesu vašeg širenja razmatrali da rade u Infostudu, neki doneli odluke da to hoće i preselili se u Suboticu. Što je nekome koji je iz Beograda potpuno nezamislivo zato što sa 166 Hz silazimo na 35. Što super prija, iskreno. Nisam siguran da mi prijelo na duge staze, možda i bi, ali vidim to kao dosta veliki iskorak. Pa opet, ljudi su bili spremni to da naprave i vidim da su srećni i zadovoljni. Sa dobrim delom ljudi se to dešava zato što dođe porodica. I on shvati da želi ili ona da želi da tamo uz više mira, uz dvorišnu kuću i sve ostalo napravi neku priču. Ne znam ni jednu drugu firmu koja je uspela da uradi nešto. Tako sigurno da primjera ima, ali kod vas tih primjera ima dovoljno da to nije izuzetak, nego je to neka vrsta pravila. Šta je neki feedback koji vi dobijete od tih ljudi koji naprave takav zaokret? To sve jako zavisi od osobe. Znači, svi ti koji su se preselili i zaista to njih odgovara njihovom stilu života su sada uglavnom mnogo srećni. Što ti kažeš, baš to deca izađu u dvorište, imaš psa u dvorištu i slično. Što je za Beograd luksuz. Ima i ljudi koji dođu za Suboticu i jednostavno nalegle im. To nije to za njih i to je isto ok. Tako da nije tu sad neka masovna pojava da kažemo svi sad dolaze iz Beograda za Suboticu, ali mnogo više nego ranije zapravo imamo ljude koji se pronađu u takvoj sredini. Jer sve ima pluseve i minuseve zapravo. Beograd ima pluseve i minuseve i Subotica ima pluseve i minuseve. Sve sad zavisi šta ti hoćeš, šta ti želiš, šta ti odgovara. Ali činjenica jeste da, mislim, Beograd raste, svi mi znamo, jel da, vidimo i infrastrukturu logistički, da nismo baš potkovani za ovaj broj ljudi u Beogradu, tako da meni je zanimljivo da od nekih okorelih Beograđana u poslednje vreme počinjem da čujem kako im postaje zaista zahtevno ovde i to mi je bilo kao ju, daš u tebe to da čujem, to mi je vrlo iznenađenje. Ono što mi isto tako imamo jeste neke ljude koji žive u Beogradu, ali ove nekoliko dana nedeljno su u Subotici i dolaze i rade tako. I ono što će tu sasvim sigurno jako olakšati jeste sada kad se završi ova pruga Novi Sad, brza pruga Novi Sad do Subotice, što bi trebalo krajem godine, nadam se. Tada realno sedneš u voz, mislim, i tu si vrlo brzo, znači za sat i 15 minuta, a nekada u Beogradu samo dok radiš ti treba toliko vremena. Mi čak imamo ljudi iz Novog Sada, više ljudi iz Novog Sada koji žive u Novom Sadu i rade u Subotici i prosto putuju svaki dan, dolaze na posao. No, uvek sam bio ljubomoran na kolege iz inostranstva koji su pričali te priče o tome kako sedne na voz i 300 km dalje ide na posao i to mu je 45 minuta ili 200 km, 45 minuta nekog commutinga, ti ako pokušavaš iz Zemuna dođeš na Zvezdaru, treba ti 2 sata. Poslednja neka stvar, hronološki, poslije bih volao da pričamo o nekim malo ličnim stvarima, ali poslednja velika stvar hronološki koja se desila jeste rebranding. I jebi ga, 20 i nešto godina sam ga zvao Infostud i dalje ga zovem Infostud, nemojte se ljutite, trudim se, ja ponekad se ispravim, ali Infostud i dalje postoji kao deo priče i to je, da kažemo, ta vertikala poslova. Kako ste došli do toga da hoćete da se rebrendirate i kako je taj proces izgledao jednom kreativcu? To se valjalo iza brega godinama, iskreno, znaš. Pa hoćemo, nećemo, pa znaš, pa koliki je problem, nije problem. Mislim, šta je bio problem zapravo? Infostud je postao sinonim za traženje posla, za zapošljavanje. A paralelno mi imamo Infostud grupu. I sad ti džabe objašnjavaš, ali Infostud grupa nisu samo poslovi, tu su Polovni, tu je Četiri zida, tu je osiguranje i tako dalje. Kad jednostavno Infostud je Infostud, znaš, za većinu ljudi, kao Kaladont, jel da, i ta priča. I vidiš da se ti boriš sa time, ali da to ne ide baš nikuda posebno. I onda je to postalo vremenom čak i komplikacija, jer ne znam sad kad grupa radi neke kampanje, branding, mora da pazi kako to utiče na Infostud kao biznis za zapošljavanje. I obrnuto, jel da nešto ne bi bilo u koliziji. I to postane operativna problematika. Tako da bilo je to bukvalno mic po mic, moje prve reakcije nisu bile povoljne što se tog praca tiče, ali prosto kako vreme ide vidiš da to jednostavno neminovno da ode u tom pravcu. Zašto? Zato što si porastao. I još ćeš rasti. Tako. I pusti taj Infostud da živi svoj život, jel da? Jer on je zapravo naše najodraslije dete. Znaš, najsamostalnije dete, da. Tako da, bukvalno kad smo nalegli organizaciono da smo spremni za to, onda smo ušli u taj proces. Radili smo taj proces zajedno sa ovom kreativnom agencijom Friday, što je bila jako lepa saradnja, pa su se tu birala imena, ova, ona, mislim, učestvovale više ljudi iz različitih biznisa, različitih oblasti, kako bismo pokrili svaki aspekt, jel da, od toga kako će zaposleni doživljavati tu promenu, jer, znaš, kao što ti kažeš, meni je to Infostud. Puno ljudi u našoj firmi su Infostudovci. I sad odjednom ćeš mi kaži da su nešto drugo. To je deo identiteta. Znači od tog aspekta pa do branding aspekta, marketinškog aspekta, sve to treba da pokriješ. Pa pravni domeni, čuda i tako dalje. Tako da meni je drago što smo došli na kraju do imena koje govori nešto što meni jako puno znači i dobrom delu ljudi. A to je da ono što radim želi da bude inspiracija za onoga kome je ta stvar potrebna u toj njegovoj fazi života. Jedna od stvari o kojima, da kažem, ne pričamo često, jeste taj moment da je Infostud od početka kroz razne faze želeo da održi prisustvo u toj nekoj vertikali učenja, celoživotnog učenja, sticanja novih znanja. Pa sad, da li su to profesionalna znanja, da li su to kursevi, sećam se kursevi.com, pa su posle postale ovde kursevi.infostud i tako dalje. I jedna od stvari u kojima ste vi prisutni jeste Krojačeva škola, koja je doživela jedan onako revamp nakon dosta godina i koja mi se čini da sada pravi jedan zanimljiv iskorak. Šta je priča sa tim biznisom ili sa tim projektom? Pa to je da, mislim, Ana i Sveta iz Krojačeve škole i ja se znamo pa dugo godina unazad. I pratila sam njih u priču još od kad su bili web agencija, jel da? Oni su nama čak i radili da redizajn nekog sajta, da prijemni, kursevi, nešto od toga davno. I tu smo uspostavili prvi kontakt. I meni se dopalo to što su oni primetili još tada da prosto moraju da menjaju biznis model i da što se tiče izrade sajtova, jel da tu neće biti dugoročno previše prostora i da bolje da traže neki drugi pravac, pa je onda nastala Krojačeva škola, jednako vreme su to radili paralelno i slično. I nekako je to spontano išlo, nismo mi bili ni toliko nešto povezani kasnije ili u kontaktu, ali oni su se meni javili sa pričom, Kibrano, znaš, treba nam da pređemo neku novu fazu razvoja, hoćemo da se širimo, pa da uđemo možda u neke online, jel da kurseve i slično, tad su imali u Zemunu neke učionice i tako dalje. I trebao bi nam partner, mi se znamo, jel da kao firme smo ovo sarađivali, pa šta misliš o tome? I sad tu je krenula priča. Sve ali smo popričali, suštinski to nije naš osnovni biznis, jel da, ali to je to taj način kako mi podržavamo i investiramo u biznise koje nisu naši osnovni. Mi smo ih podržali tako što smo ušli sa manjinskom investicijom koja njima dala mogućnost da se razvijaju, a da oni ostanu tu i da guraju tu priču, jer oni znaju taj posao, mi ne znamo taj posao, niti ćemo mi uložiti toliko vreme da se sada bavimo time. A sad onda se to nekako spontano razvijelo kako su oni širili, jel da, svoju školu, pa se uspostavila tu veza između njih i Infostuda, jer, jel da, i HR-ovi obučavaju svoje ljude, onda su se oni proširili na taj pravac da obezbeđuju kurseve i firmama, ne samo, jel da, privatnim licima, to je ojačalo saradnju. Tako da praktično sada je to investicija Infostuda, ne moja, ne grupe, nego investicije Infostuda, zato što su oni, jel da, najviše povezani. I što je tu jako zanimljivo, isto nekim spontanim razvojem priče, sada Krojačevu školu vodi devojka koja je radila u Infostudu i još jedna devojka koja je radila kod nas, sad radi tamo, jer prosto ovde su dostigle neke stvari koje su želele, htele su da idu dalje, ovo se namestilo i win-win. Dobra prilika da imaju negde više hands-on pristup i da mogu baš direktno i konkretno da vide kako njihov rad utiče na neki krajnji rezultat, jer u malom sistemu to možeš, u velikom dosta se to izniveliše dok dođe do rezultata na kraju. Sve ima prednosti i manje. Prošli smo, da kažemo, neke glavne tačke. Ima tu mnogo detalja, mali milion detalja kroz koje nismo prolazili, ali ono što je negde glavno je da li se i dalje pitaš za Cambridge i da li uopšte razmišljaš o tome šta bi bilo da nisi krenula na ovu stranu? Ne razmišljam o tome šta bi bilo, jer to je davno prošlo, jel da? Ali razmišljam kuda ću da idem u budućnosti. Pričali smo malo pre nego što smo seli da snimamo i mislim da je ono što smo pričali jako važno i volao bih ako možeš malo da podeliš neke pametne stvari do kojih si došla u prethodnih 10 godina, šta si shvatila, jer ti si jedna od briljantnih ljudi čiji život pratim od toga kad si imala 20 godina do sada nekih zrelih godina, koja zapravo ima, čini mi se, smislen plan šta dalje. Jer u većini slučajeva kada pričam sa ljudima koji su pravili nešto i prave nešto i to nešto pravi novac, jer kao novac je ovde ipak najvažnija stvar, njihov jedini plan je kako da naprave više novca. A tvoj plan je kako da napraviš više života. Kako je prosto to teklo i šta si zaključila? Da, ne znam odakle da krenem. Ali mislim da se nekako sve svodi na to da zapravo ja verujem da čovjek je jedno celovito biće i da ne mogu na poslu biti jedno, a privatno drugo, i da ono što mi saznajemo i kako rastemo privatno utiče na posao. I ja sam puno stvari koje sam naučila poslu primenila u nekim privatnim situacijama uspešno, naravno, ne sve. Onda, jel da, dolaziš do toga da i tvoja porodica tu utiče, pričali smo oko te teme. Onda kako sazrevaš, jel da, postaješ stariji, dolazimo do teme zdravlja, do teme budućnosti, kuda sada dalje ideš. I to je ono što sam ti rekla, da ja ne želim da u mojoj drugoj polovini života imam iste ciljeve kao u prvoj polovini života, jer ostvarila sam puno, zadovoljna sam, prosto hoću neke nove stvari da otvaram, neka nova polja. Da li ću ići u nekom trenutku i kada napraviti neki veliki zaokret ili ću, što trenutno sam na tom putu, pa ću vidjeti ko će me odvesti, da pravim blage, jel da, onako pomake, pa kroz neko vreme da to me zapravo odvede u možda malo drugačijem pravcu. Sve ću vidjeti kako se bude izdešavalo. Ali tema kojom se zaista dosta bavim u posljednje vreme jeste zdravlje. Jer na kraju krajeva sve ono što možeš da podneseš sa 20 godina, sa 40 godina izgleda malo drugačije. Drugo, život se komplikuje. Problemi nikad neće nestati. Oni samo dolaze. Dolaze novi izazovi, nove situacije, nove problemi. I ako ne čistiš one probleme od ranije, oni ti se samo gomilaju. Tako da moraš da čistiš neke ključne probleme, a ne samo sitnije. I tu često dođemo do zdravlja u ovim sad nekim 40, 50, 60 i tako godinama. I ja sam skontala, ok, ako želim da budem zdravija sa 60, 70, moram da radim na tome sada, zbog sebe, zbog svoje dece. I da opet se vratim na onu celovitost bića. Ja se jako dugo bavim samo umom, dušom, znači ovim delom ovde. Ja sam skontala, čoveče, a ima nešto i u nogama. I tu dolazimo do te izreke koje sam ti pomenula, koja meni je apsolutno smešna, kada sam čula od trenera sa kojim sam radila, kako nekim ljudima telo služi samo da im nosi glavu sa sastanka na sastanak. I to sam totalno bila ja. I to ne godinu, dve, tri, decenije. I onda sam kontaš, ok, čovječe, mislim, prvo su se valjala od sveha. Onda sam kontam, dobro, znaš, da bi ovo moje duša, um, jel da, mogli da ostvare te neke stvari za x decenija, pa majko mu treba mi ovo telo. Pa sam onda radila i na promjeni ishrane, pa vežbe snage i tako dalje. Nisu tu sve ništa stvari da, kažem, ja sam postala ne znam šta, takmičenje i tako dalje. Ali pravim ove promjene koje čine da se ja osjećam bolje i da kreiram sebi drugačiju viziju stvarnosti i budućnosti. Vidjet ćemo još kako će izgledati, ali definitivno treba po meni da izgleda drugačije nego što je izgledalo sada u određenoj meri barem. Ti si deo Infostud priče od početka i Infostud je deo tvoje priče. Infostud, Inspira, svaki od biznisa u okviru toga je nešto kroz šta si ti prošla i čega si bila deo. Da li postoji nešto profesionalno što te posebno interesuje nakon svog ovog vremena? Gde sebe profesionalno vidiš? Mislim da sad dugoročno više sebe vidim u ovim stvarima koje si pominjao kad si pričao o tome da ti se sviđa blog koji sam pisala. Mislim da malo više sebe vidim u deljenju nekih priča i iskustava. Na kraju krajeva, znaš, kad sam ti rekla da volim da gradim, jako volim da gradim, ali sad već jako dobro znam da ne moram ja da gradim. Mogu drugi ljudi da grade, a ja da budem podrška. I mislim da je to neki dobar pravac kada završiš neke celine u životu. Brano, hvala ti. Hvala i tebi. Bilo mi je mnogo lepo i mnogo mi je drago što smo realizovali ovo, iako je, ne znam, 200 i neka epizoda. Ja sam krenuo sa Banetom zato što smo se nešto čuli pa smo se dogovorili, od toga je prošlo više od 5 godina. Sam onda u nekom trenutku se isto nešto skontao sa Stefanom, pa i on bio, a stojiš mi na spisku od samog početka, ali kao ajde da napravimo neku distancu, jer prošlo je 5 godina, za 5 godina se svašta desilo. I super mi je da smo sada u ovoj fazi zaokružili ovu priču. Siguran sam da ćemo još pričati o ovakvim stvarima, verovatno ne pred kamerama toliko, ali ti si dokaz da neko može 25 godina da ostane u nekoj priči i da i dalje zadrži sebe. To je mnogo vredno i mnogo ti hvala na tome, zaista si inspiracija od kad te znam do danas. Hvala ti puno. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. To bi bilo to za ovaj put. Mi se vidimo ponovo naredne nedelje. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bila moguća bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaći ćete u opisu epizode.